Nalazimo se u Narodnoj knjižnici Petar Preradović, to je i službeni naziv ove ustanove, iako naši sugrađani vrlo često i vrlo rado ovu ustanovu nazivaju gradska knjižnica. Svoje korijene knjižnica vuče iz 19. stoljeća, 1830. godina. Danas je knjižnica moderna ustanova koja prati sve i hrvatske i svjetske trendove u knjižničarstvu. Nastojimo zaista biti u korak s vremenom, s trendovima i našim korisnicima ponuditi sve ono što oni zaslužuju i što jedna moderna knjižnica treba imati za svoje korisnike. U našoj županiji je 6 narodnih knjižnica i 39 osnovnoškolskih i srednjoškolskih. Organiziramo za knjižničare naše županije stručne skupove, edukacije, događanja, između ostaloga i susreta najčitatelja. Ovaj prostor, ova kancelarija u kojoj se ja sad nalazim je zapravo prostor matične službe. Ovdje knjižničari, da li bilo oni koji već rade, koji su zaposleni, ili studenti knjižničarstva ili bilo tko od zainteresirane javnosti može doći i informirati se o poslovima knjižničarstva. Ovom uredu je glavni zadatak da razvija i da nadopunjava knjižnični fond, odnosno da ga učini što boljim i što primamljivim i što aktualnim za naše korisnike. Mi uglavnom surađujemo sa izdavačima i distributerima koji nama periodično šalju nekakve nove naslove na ogled i mi onda te naslove sve vrlo detaljno pregledamo fizički i sadržajno i odlučujemo hoćemo li ih uzeti za naš fond ili ih nećemo uzeti. Osim toga, knjige znamo primiti i darom od naših autora ili također izdavača ili čak i korisnika. I jedan dio fonda, jedan dio knjiga dolazi otkupom ministarstva. Od djetinjstva mama me počela dovoditi u knjižnicu kad sam imala 3 godine i postala je nekako jedan sastavni dio mog života. Ja sam voditeljica odjela za odrasle i studijskog odjela i radim u zavičajnoj zbirci i zapravo moj zadatak je nekako da spojim ta dva odjela u jedno, jer zapravo radimo s istim grupom korisnika, da su odrasli, mladi, zaposleni, nezaposleni, umirovljenici, zaista vrlo raznolika korisnička skupina. Da, suradnja s knjižnicom je počela sasvim slučajno i onda smo se mi u dogovoru s knjižnicom dogovorili da će oni su pokrenuli taj projekt i počeli su snimati knjige za slijepe na CD-ima. Ovaj naš odjel je najprometniji odjel knjižnice. Ovdje najviše korisnika dolazi, puno korisnici fluktuiraju. Ovdje se ne dođe ne samo posuditi knjiga, nego se dođe ponekad malo i porazgovarati sa knjižničarima ili sa drugim korisnicima. Isto tako ovdje nudimo različite usluge, ne samo posudbe knjiga. Dakle, ovdje se možete služiti računalom. Za naše korisnike do sat vremena dnevno korištenje računalom je besplatno. Isto tako, osim knjiga, posuđujemo i filmove. Volim gledati CD-je i čitati knjige. Dokumentarne o Egiptu, gdje su jako zanimljivi. Volim gledati egipatske bogove, mumije i Nikolu Kutulu. Studijski odjel je mjesto i održavanja brojnih književnih susreta, izložbi, koncerata, predavanja, zatim suradnje sa određenim udrugama koje se nalaze u Bjelovaru i predstavljanje rada lokalnih književnika i likovnih umjetnika također. Specifičnost studijskog odjela je njegova znanstvena informacijska djelatnost. U odnosu na druge odjele koje smo mogli vidjeti, ovdje se ovaj odjel se specificira za stručno znanstveni rad. Ovdje najčešće dolaze studenti, razni znanstvenici, povjesničari, te ostali ljudi koji se bave znanstvenim radom. Zavičajna zbirka Bjelovarske knjižnice nosi naziv Bjelovarijana. Osnovana je 1976. godine.
i pokriva područje Bjelovarsko-bilogorske županije, jer mi jesmo zapravo i matična županijska knjižnica, a njeno glavno usmjerenje je isto na grad Bjelovar i okolna područja. I specifičnost je zavičajne zbirke jer zapravo ona je najsveobuhvatnija bibliografska baza podataka za ovo lokalno područje i zapravo ona je polazišna točka za sve one koji žele istražiti nešto više o samom lokalitetu, životu, kako se živjelo ovdje od početaka, od početaka tih nekih povijesnih dijelova do današnjih dana. Imamo dvije posebne knjige, znači, koje se čuvaju na studijskom odjelu, a to su najveća i najstarija knjiga koju imamo u knjižnici. Najveća knjiga koju imamo u knjižnici je izdanje balade Petrice Kerempuha Miroslava Krleže i to je bibliofilsko izdanje koje je tiskano u otprilike 200 primjeraka. Mi imamo primjerak broj 112. Isto tako imamo najstariju knjigu u knjižnici, to su Kampadelijevi moralni razgovori. To je knjiga koja je preživjela ne godine, ne desetljeća, nego stoljeća. Iz 1770. godine. Vrlo ljubomorno je čuvamo i ona se s obzirom za jednu gospođu u tako visokim godinama izvrsno drži. Knjige poduljujem, zamotavam, idem u skladište, inventura svaki dan, kako to inače ide. Plus toga iskaznice radim. Imam kolegice i Tihanu i Ines i Sinišu i meni je super. S Tihanom imam puno tema za razgovore, uvijek svi mi raspolože, uvijek ono, imamo da raditi, ali se treba raditi, nema to ono, stajanja. Dječji odjel knjižnice, Bjelovarske knjižnice, isto tako tradicijski je jedan od najstarijih u Hrvatskoj. Evo ga, daleka povijest iz 1952. kada je osnovan pionirski odjel. Naši korisnici od najranije dobi sudjeluju u brojnim aktivnostima i zaista dječji odjel je prepoznat kao mjesto susreta, igre, znanja, kulture, primanja, davanja. Sudionici su u razno raznim događajima kroz godinu. Ovo je prostor koji, dakle, nije samo prostor koji nudi knjigu. Nudi prostor za druženje. Djeca putuju autobusom, znači ono slobodno vrijeme između završetka nastave i dolaska autobusa provode ovdje. Iznimno dobro surađujem sa školom, tako da imamo jako puno radionica, što lektirnih, što kreativnih radionica, znači nekakvih edukativnih radionica po 2-3 mjesečno. Tako da eto, organiziramo književne susrete, naleti ponaka i kazališna predstava. Pa za mene i moje dijete knjižnica ovdje znači jako mnogo, pošto nismo upali u vrtić u našoj općini. Onda dijete se ima gdje doći igrat, nauči nešto, stekne nove prijatelje. Teta koja radi u knjižnici radi jako mnogo s njima i kćer je jako zadovoljna s njom. Knjižnica je na neki način kulturni centar općine, ne samo središte općine, ne samo Nove Rače, jer ovdje dolaze i ljudi znači iz svih mjesta koja pripadaju općini. Čak imamo djecu iz igraonice koja i ne pripadaju općini. I mislim da je zaista kulturno srce. Radimo i programe i za odrasle. Tako da je to. Prije 4 godine dobila sam poziv od ravnateljice koja je tražila u biti učitelja koji bi dao instrukcije djeci iz engleskog jezika i naravno prihvatila sam zato što sam to shvatila kao neki izazov. Na instrukcijama imam djecu od prvog, zapravo do 8. razreda. Ja sam inače učiteljica engleskog jezika u onoj osnovnoj školi, zato mi dolaze djeca od prvog do 8. Pa mislim da je suradnja super zato što djeca dolaze zapravo u neko lijepo okruženje gdje se osjećaju dobro, gdje im je poznato, gdje zapravo dolaze redovito posuđivati knjige, znaju knjižničarke koje rade tu i onda samo dolaze zapravo u poznato okruženje gdje im je jednostavnije ili ne osjećaju se toliko možda neugodno. I onda ja u biti s njima prvo vidim što njih muči, provjerimo koliko je njihovo znanje i onda radimo zapravo na stvarima koje trebaju se poboljšati. Sviđa mi se uvijek kad tipa ima nekakvih novih knjiga nekakve koje bi mi se mogle svidjeti i još mi se sviđa tipa svako ljeto tu imaju radionice
pa onda uvijek si dođe pogledat ima li šta tu što bi me zanimalo. Put Bjelovarske knjižnice, njen rast i razvoj, kolegica Neda, ja odlučile smo prikazati upravo kroz ovu izložbu koja nosi naziv Bjelovarska knjižnica od časničkog kasina do informacijskog centra. To znači da smo zapravo htjele prikazati knjižnicu od njenih samih početaka pa sve do 90. godina prošloga stoljeća. Što reći, 190 godina Bjelovarske knjižnice, zaista respektabilna brojka, velika brojka, 70 godina dječjeg odjela, 50 godina bibliobusne službe, neprekinutog i kontinuiranog rada. Svakako treba istaknuti ljude, evo smatramo da su upravo oni su najzaslužniji za tu veliku brojku, za djelovanje. Po meni stvarno je knjižnica gdje netko može, bilo tko može naći nešto za sebe, ako to nije knjiga, možda će sresti nekog prijatelja ili porazgovarati s tetom knjižničarkom i bit će mu u svakom slučaju lijepo, kao što je meni već 20 godina koliko dolazim.